ovako dok sam vozio i molio sebe da ne zaspem jer vozim i prijatelj i kolegu Petra Burića i forsao se da budem okej, okay, da sve bude kako treba. Razmišljam što će meni sve ovo, mogu li manje da radim i kako. I računam da mogu i nadam se da će biti lakše, ljepše i bolje, ali u trenutku kad ja, ajmo reći, kriziram, jer sam zadnjih mjesec dana prešao 7000 km, snimio ne znam koliko epizoda tu i ne znam koliko epizoda u Beogradu, neko dođe i kaže dobio se nagradu za glumca godine. Ja moram biti zahvalan i hvala im na tome i stvarno vjetar u leđe i lijepi osjećaj.